Što je ovisnost o šećeru? Ovisnost o šećeru je fizička ovisnost i stvarna i ekstremna kao i svaka druga. Naša prirodna sklonost je cijeniti slatke ukuse jer je to bio naš opstanak kada su naši preci tražili bilje, mljevene korijene i bobice. Gorki okusi su često bili otrovni. Većina modernih dijeta uključuje šećer u nekom obliku. Šećer je vrlo teško izbjeći jer je uključen u većinu pripremljene i pripremljene hrane. Od očetih bezalkoholnih pića i alkohola do preljeva za saletu i začina, šećer je uključen u većinu namirnica, bilo za okus ili kao konzervans. Ljudi koriste šećer kao utješnu hranu i oblik samoliječenja. Šećer privremeno povećava energiju i podiže sreću i osjećaj blagostanja. Nakon perioda šećera u krvi dolazi do pada šećera u krvi ili do šećerne nesreće što ostavlja osobu letargičnom. Svi oblici šećera, kao što je šećer od šećerne trske, kukuruzni sirup, kukuruzni sirup s visokim udjelom fruktoze, zapravo su toksični za sustav. Svaka hrana koja se brzo pretvara u šećer uzrokuje nagli porast razine šećera u krvi. Ovi šilci stvaraju otpuštanje inzulina u krvotok. To pak uzrokuje skladištenje masti, a ne spaljivanje. Kolonije kvasca, candida, trebaju šećer kako bi napredovale i stavile ogroman pritisak na vas da ih nahranite, što je rezultiralo žudnjom za šećerom i mastima. Postoj ciklus koji pupoljci okusa diktiraju što uzrokuje sol za žudnju za šećerom, šećer koji žudi za uljem i ulje za željom soli. Ova petlja je samo ponavljajuća i utječe na ovisnost o šećeru. Iako često smatramo da je šećer bezopasan, to može biti štetno tijekom vremena. Glikacija se događa kada se molekula šećera veže na protein. Ovaj proces stvara slobodne radikale i prevodi se u upalu koja pogađa naše arterije, kosti, mozak, organe, zglobove, mišiće, kožu i pogoršanje mnogih tjelesnih procesa. Istraživanja su pokazala da šećer povećava razinu dopamina i opioida u mozgu koja može stvoriti ovisnost o šećeru. Binging, cravings i povlačenje simptomi će se pojaviti ako je šećer je uklonjena iznenada. Povlačenje i šećera uključuje jake glavobolje, razdražljivost, ošamućenost, mučninu, nesanicu i znojenje. Kako bi se spriječila ovisnost o šećeru, najbolje je polako ukloniti šećer. Neki ljudi s osjetljivim sustavima mogu postati vrlo neugodni ako se iznenada zaustave. Metodički uklanjanjem šećera Smanjujući malo u isto vrijeme, možete izbjeći većinu nuspojava povlačenja šećera. U procesu oporavka od ovisnosti o šećeru, važno je jesti česte male obroke kako bi se stabilizirao šećer u krvi. Protein treba povećati i jesti u svaki obrok i užinu. Blagi, prirodni laksativi ubrzavaju uklanjanje toksina i sustava. Pite više vode i koristite alkalnu ili kandidu. U zamjenu za šećer, mnoge namirnice mogu biti zamijenjene kako bi zadovoljile želju za slatkim okusima. Slatki krumpir savršen su primjer. Većina stručnjaka se slaže da umjetna sladila stvaraju konflikt u vašem tijelu koji zapravo čini da žudite za šećerom. Trik može djelovati na zadovoljstvo vašeg okusa, ali samo zbunjuje fiziologiju što rezultira žudnjom za šećerom i trajanjem ovisnosti o šećeru. Naći ćete, jer ste oslobođeni ovisnosti o šećeru, da prirodna hrana počinje otkrivati svoje prave okuse i vi ćete uživati u širem izboru okusa. Također ćete otkriti da ne trebate toliko soli kao što ste prije tražili. Kako se vaš sustav i ukusni pupoljci čiste? U potpunosti ćete uživati u prirodnim okusima i okusima hrane.